Petrinjski gradonačelnik Darinko Dumbović pozvao je novinare na sajmište gdje je iznio planove vezane uz projekte prometnice i parkirališta za sajmište. Projekt parka s multifunkcionalnim igralištima i ljetnom pozornicom i rekonstrukcijom dijela nasipa i korita rijeke Petrinčice, te projekt zelenih vrtova. Rekonstrukcija našeg sajmišta, koja je reda veličine 6 milijuna 700 kuna, je ishodovana lokacijska i građevinska dozvola. Što znači da sam dio središta grada i onog dijela sajmišta će definitivno sljedeće godine ići u adaptaciju, to jest u projekat ishodovanja ne lokacijske građevinske dozvole, nego radova. Znači, potrošili smo 3 godine kako bi uspjeli taj projekat završiti i imati lokacijsku i građevinsku dozvolu. On će ići na pilot projekat 5 nerazvijenih gradova, gdje povlačimo ona sredstva u kojima znamo već sve. Međutim, ono što nas muči i što smo u ovom prostoru je upravo multifunkcionalno igralište koje smo pokušali ići na prekograničnu suradnju gdje bi aplicirali sa Velikom Kladušom. Nismo uspjeli iz razloga što već na desetke puta sa DUDI-em želimo rešiti imovinske odnose, a ovdje se radi o preko 4000 kvadrata koje bi trebalo biti u funkciji, znači, glavnog projekta koji je ovdje, svih naših mladi ljudi. I evo, taj sportsko multifunkcionalno igralište bi davalo jednu ponudu za sve naše mlade ljude koji iščekuju to. 1000 kvadrata imamo, znači, od tih 4000 nešto kvadrata od DUDI-a, od države, koja nam radi probleme. Evo, i jedan od najvećih problema, što ja stalno ponavljam i govorim i što moramo riješiti preko institucije Sabora, je imovina države koja se nalazi u gradu Petrinji. Ja ponavljam stalno da je država ovdje najveći problem. Znači, država je ovdje ima 1000 kvadrata koju mi održavamo, koju mi, znači, čistimo, koju šišamo, ne plaća nam nikakvu naknadu, ali nam isto to ne da niti želi prodati. Znači, ona je blokirala grad. Država je blokirala grad. I ovo ponavljam već 3 godine. 3 godine imamo glavni projekat koji je gotov. 3 godine, svake godine po 3-4 puta šaljemo DUDI-u i ravnatelju DUDI-a i svima ostalima, znači, koji bi trebali odlučiti. Prvo, nas ne žele primiti, drugo, nam ne odgovaraju. Treće, ono što bi trebali nam dati i odmah, isto sekunde, reći, da, evo, to vam je za vašu djecu, to vi održavate. Znači, to je blokada, blokada sustava, blokada države i definitivno državu vode nesposobni ljudi koji su pokazali da nas jednostavno ne vide. Znači, ostavili su nam ovdje nešto što je kamen u cipeli, a kamen u cipeli njihova imovina koju mi održavamo, a u stvari bi je trebali staviti u funkciju naše djece. Projekat zeleni vrtova, koji su neposredno također kraj sajmišta i gdje ih želimo isto aplicirati, a to je reda veličine 1,5 milijuna kuna. Mi smo stalno otvoreni i imamo zainteresirani građana koji bi imali svoje vrtove. Međutim, još uvijek je to otvoreno da možemo razgovarati, da možemo u stvari biti partneri kod dobrog projekta iz kojega možemo povući za svaki vrt, za svakog čovjeka i za ovaj dio investicije određena sredstva. Evo, to je ono što smo htjeli reći. Drago mi je, evo, što smo u prostoru koji će dati bolju budućnost grada Petrinje. Ovo nije samo kampanja, naglašavam, ovo je nešto što se trebaju uključiti građani. Znači, molim građane da se uključe kroz sve i jednu ideju koju nudimo, da kažu eventualno ono što i struka treba reći, jer struku treba slušati, a ovo što smo odrađivali, vjerujte mi, za nas je 3 godine mukotrpnog rada kod svih mogućih lokacijskih građevinskih dozvola, a posebno sam ponosan na naše sajmište gdje je reda veličine 6 milijuna 700, znači, gotovi projektantskih i ostalih dozvola i imovinskih odnosa. Gradonačelnik se susreo i s djelatnicima na javnim radovima. Danas sam sa velikim zadovoljstvom obišao javne radove, vredne ljude koji rade na stadionima, terenima, na izgledu, na ljepšem našem gradu. Ali ono što je povod prije svega je da im kažem jedno veliko hvala. Hvala na angažiranosti i našem komunalnom poduzeću, direktoru, njegovima šefovima, koji, evo, prate ono što je najvažnije, da nam grad bude ljepši i bolji.